tu, jer to je pčela malena i svi prijatelji njezini. Da, to je moja malena, priču njezinu sad poslušaj i ti. Da, to je moja malena, priču njezinu sad poslušaj i ti. Skladište mora biti savršeno čisto i organizirano. Molim, poštujte boje. Lipa ide ovdje, lavanda tamo, trska ovdje. Pavo. Taj pelud je za skladište, a ne za tvoj trbuh. Hajde, odlazi. Zdravo! Majo, jesi li vidjela kako pomažem gospođi Kasandri organizirati skladište? Da, sva sreća da si tu. Wow, izgleda poput duge. Baš je prekrasno. Ne izgleda samo lijepo, Majo. Ovaj novi sustav organizacije po vrsti cvijeća pomoći će nam sagledati kakve su nam zalihe. Od sad nadalje, kad nam se smanje zalihe neke vrste peluda, to ćemo odmah vidjeti. Gospođo Kasandra, ne biste li se trebali malo odmoriti? Danas u posjet kraljici dolazi sudac Voskić. Pa će vjerojatno pogledati zalihe čak, iako ga to nitko nije tražio. Znate kako uvijek sve voli sve. Dobro, u redu. Nakratko ću se odmoriti, a onda se brzo vraćam na posao. Imam jako puno posla prije nego stigne sudac Voskić. I bolje da ne budem bolesna, jer inače... Neće vam dati pelud. Ne, ali će nam prirediti mnogo nevolja. Šta je to? Moje rezerve. Uzeo sam nekoliko zrna od svake vrste. Sad to pripada samo meni. O, stvarno? Jesu li siguran? Hej! Ne, gdje sam te? Vani imam nekoliko kapi rose. Dobro će vam činiti. Hvala ti, Majo. Pavo, možeš li molim te prenijeti poruku pčelicama radilica? Jasno, gospođo Kasandra. Ok, dobro. Slušaj. Ovako ćeš poručiti pčelama u posebnom skladištu. Nemojte ništa više stavljati u posebno kraljičino skladište ili ispred ulaza u skladište prije nego što se ja vratim. Jesi li shvatio, Pavo? Molim vas da ništa više ne stavljate u kraljičino posebno skladište ili ispred ulaza prije nego se vratim. Gospođa Kasandra šalje poruku. Rekao sam joj da ne. Ojoj, kako je ono glasilo? Molim te, ne stavljajte ništa u kraljičino posebno skladište, ali može ispred ulaza. Onda da sve stavimo pred ulaz. Ojoj, stanje se pogoršava. Dosta mi je. Možda će vam biti bolje ako nakratko odete van. Da, inako ne može biti gore. Zdrašo, bit ću vani 5 minuta. Ako me bude kraljica tražila, odmah ću doći. Tko je 5 minuta? Šta je kraljica? Hej, stanite!
nitko ne čuva ulaz u košnicu. Neprihvatljivo. To je dobar početak. Mislio sam da nije važno. Gdje je sad gospođa Kasandra? Sad kad ste to spomenuli, suče Voskiću, nismo je vidjeli neko vrijeme. Što? Vrlo dobro. Ući će u zapisnik. Gospođa Kasandra nije ovdje. A tko je onda odgovoran? On je. Suče Voskić, već ste stigli. Želim vidjeti gospođu Kasandru odmah. Vodi me do nje. Gospođa Kasandra morala je hitno nekam otići, ali vrlo brzo će se vratiti. Dobro. Otišla tijekom obaveza. Dok je čekate, biste li možda kušali malo peluda dok ona ne stigne? Pa, ne prihvaćam tvoje usluge. Provešćemo iznenadnu inspekciju. Super! Ovdje se baš dobro osjeća. Tu mogu lijepo disati. Da, svježi zrak stvarno. Eto, zdrava sam. Moram se vratiti na posao. Morate se još odmoriti prije... A zaboravite. Pogledajte to! Potpuni nered! Neprihvatljivo! Te pčele se ne kreću propisanom brzinom. Hej, požurite malo, pojačajte tempo. Već im je sad prebrz tempo. Znaš li koja je dopuštena brzina? Nadajmo se da i gospođa Kasandra poznaje, ukoliko se uopće pojavi ovdje. Hvala ti na pomoći, Majo. Sad se moram vratiti... Hej, hej! Što će biti sa mnom ako više neću moći živjeti u košnici? A sudac će uskoro doći. Razmislimo. Sve je počelo kad ste bili u skladištu. Što ako je uzrok pelud? Možda neka vrsta izaziva to silno kihanje. Pa da, sigurno imaš pravo. Pitanje je koja vrsta? Moramo isprobati uzorak od svake vrste peluda iz skladišta. Ostanite tu, odmah se vraćam. Ne mogu vjerovati! Jedan jedini list nije dovoljan! Treba će mi najmanje 10! Pa, tu je situacija malo bolja, ali... Taj nered! Ta planina! Sve smo stavili pred ulaz kao što si nam rekao. Nemojte ništa više stavljati u posebno kraljičino skladište ili ispred ulaza u skladište. Gospođa Kasandra će me čuti zbog ovoga. Sve ću napisati u izvještaju. Još malo i gotov sam ovdje. Pa ću, ali... Otvorite ta vrata! Ne brinite se, gospodine Voskić. Vrata su se posve sama zatvorila. Ništa ne dirajte. Idem potražiti pomoć. Pavo, tu si! Šššš! Moram ući u skladište. Pa što nije u redu? I što sad ovaj pelud radi tu? Pustite me van odavde! To je neprihvatljivo! Sudac Voskić! Jesi li ga zaključao unutra? Pa, možda sam malo gurnuo vrata, ali kunem se, Majo. Htio je napisati izvještaj na 10 stranica. Otvorite ta vrata! Imam ideju! Daj mi svoje rezerve peluda. Za gospođu Kasandru. Odlično, Majo. Kako si ih skupila tako brzo? Zahvaljujući Pavi. Probajmo ovaj. To je taj. Tu ima tragova plijesni.
Ako se riješimo svog pljesnivog peluda, sve će opet biti u redu. Idemo do skladišta, Majo. Postoji jedan mali problem. Moramo se pobrinuti za... On je ovdje. Pitam se što radi. Ništa ne čujem. Moj dragi suče, netko mi je rekao da ste slučajno zaključani u mojem skladištu. Vaše visočanstvo! Pavo je pozvao pomoć. Nadam se da vam ova situacija nije posve neugodna. A ja iskušavam kvalitetu peluda i moram reći da je ovogodišnja žetva vrlo posebna. Slažem se. A pogledajte to, košnica je urednija nego ikad. Jesi li čula kraljicu, Majo? Pavo je taj koji je pozvao pomoć. Pavo je taj koji je spasio situaciju. A Pavo je taj koji će pomoći izvaditi zeleni pelud iz skladišta. Pavo,